uz političko manipuliranje, spatkarenje, tu je i materijalno uništavanje Hrvatske seljačke stranke. Hrvatska seljačka stranka danas ima 5 automobila, od toga su 4 u Samoboru. Krešo Beljak je na stranački račun kupio BMW-a peticu, što nikada ni jedan predsjednik Hrvatske seljačke stranke nije vozio. 2 godine nije bio niti na jednoj izvještajnoj skupštini županijskih organizacija, pa eto i na moje koje sam bio najbliži suradnik. Meni je drago, evo Krešo, da si danas došao, da si poslušao ovo što nisi htio slušati svih ovih godina, jer si cijelo vrijeme tipkao na mobitel, jer s obzirom da se ja bavim na poljoprivredom, pa si mislio da sam ja glupi seljak i da ne znam o ničem razmišljati i ništa raditi u odnosu na tebe. Ja ne zarađujem isključivo samo u proračunu, nego se bavim i poljoprivredom, a stvarnim radom, dugi niz godina. Ja u svom životu imam 5 godina života na 5 hektara zemlje sa 2 male djece, nikada duže nikome nisam bio. I vrijeđa me ovako omalovažavanje, ne samo mene, nego i svih članova Hrvatske seljačke stranke, prvenstveno ovih ljudi koji su iza mene. Situacija je ista po cijeloj Hrvatskoj, uskoro ćete to i vidjeti, jer ovo je domino efekt koji će pokazati, kao što je bio rekao, koliko u ovom trenutku, nažalost, vrijedi grb Hrvatske seljačke stranke da ga vodi Krešo Beljak. Ja, Krešo, evo želim puno zdravlja i sreće da nas gledaš i da ti bude dobro, zdravlje tvoje obitelji i tvojoj djeci. Mi možemo odustati od ovoga što smo danas ovdje napravili i izrekli, samo pod jednim uvjetom, da Krešo Beljak momentalno da ostavku i da se hitno sazove izvanredna izborna skupština Hrvatske seljačke stranke. Naravno, nismo utopisti, znamo da se to neće dogoditi i ostavimo pri svome, idemo dalje, ne ostavljamo mi Hrvatsku seljačku stranku i nauk Stjepana Radića, samo ćemo ga provoditi kroz jedan drugi kanal koji će biti sigurno kvalitetniji nego što je on danas kao Hrvatska seljačka stranka. Evo, hvala još jednom što ste svi došli,